svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I ćao svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I ćao svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I ćao svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I čao svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I čao svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I čao svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I čao svima ljudi, Dobrodošli na video na mom kanalu. Ljudi, danas u današnjem klipu ćemo raditi mijenjanje glasa. I ćao svima ljudi.